Subota je jutro, pa hajde da zajedno popijemo našu prvu jutarnju kaficu i da malo razgovaramo o životu u arapskom svijetu. Kad razmišljam o svim mojim mogućnostima koje imam, uključujući da mogu da živim u Europi, Bosni, Saudijskoj Arabiji, ja sam ipak odlučila da živim u Kuvajtu. I evo zašto. Ova država je jednostavno predivna. Sa svim svojim modernim zgradama, bogatom kulturom, predivnim plažama, Kuvajt nudi jedinstvenu kombinaciju tradicije i savremenog života. Drugo i jako bitno, sigurnost ove zemlje je neprocjenjiva. Ovdje se osjećam najsigurnije na svijetu. Treće, posjetila sam mnoge evropske svjetske destinacije, posebno turistička mjesta, ali servis koji imate u Kuvajtu još niko nije pobjedio. Četvrto, kvalitet proizvoda je ovdje izvrstan. I ono najvažnije, ovdje nema zime i smrzavanja i jakna i kiša i vjetra, ovdje uvijek ljeto. Ćao!